Lici od -13 do -8 celzijskih stupnjeva. Sutra u Primorju jedno promjenjivo oblačno vrijeme, ponegdje još može biti nešto malo slabog snijega, dok će u Gorskom kotaru Lici prevladavati oblačno povremeno sa snijegom. Puhaće umjerena do jaka bura, mjestima sa solidnim u Velebitskom kanalu i orkanskim udarima, ali u drugom dijelu dana bura je u slabljenju. Dnevna temperatura zraka već sutra će malo porasti. Ponedjeljak će dalje promjenjivo oblačno vrijeme, u Gorskom kotaru Lici u prvom dijelu dana povremeno još može biti slabog snijega. Krajem dana doći će do djelomičnog smanjenja na oblake na cijelom području. Najveći dijel područja u ponedjeljak već slaba do umjerena bura, a u Velebitskom kanalu još mjestimice umjerena do jaka. Dnevna temperatura zraka malo će porasti i nakon toga će mi se da ipak slijedi nešto stabilnije vrijeme sa više sunčanih razdoblja uz neku naopaku koja će se mijenjati kako koji dan, ali će temperature zraka dalje rasti, a vjetrovi će biti slabi, tako da možemo reći da je najnepovoljnije vrijeme tijekom današnjih dana sa najviše vjetra, najviše oborina u Gorskom kotaru Lici iz mogućnost u Primorju. Sutra nešto manje bure, a prema kraju dana je u slabljenju, a bura na veći dio područja u ponedjeljak slabi i nakon toga ipak stabilnije vrijeme. Onda ćemo udahnuti konačno onako. Hvala vam lijepa. I onda ćemo moći ići na snijeg tamo gdje ga ima puno, a ima. A recimo zvali su nas na Unije da imaju 10 cm snijega, kad prorade neke veze brodske. Da, onda će Lošinjani ići tamo, onda i Lošinjani imaju nešto snijega. Ja bih rađe tamo na snijeg, taj centimetar do 10, to su mi vrhunci snježni. Dođemo do tamo, možda ga više neće ni biti. Super, pričat će mi o njemu kako je bio krasan. Tako je. Hvala gospodinu Novaku, do slušanja. Hvala.